Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, prekrasan je divan i sunčan dan, a ja ću to naravno iskoristiti. Znači, tu smo ispod Domovinskog mosta u Zagrebu. Vidjeli smo ju tu, znači odmah ispod mosta, a sad ćemo pokušati naći mjesto gdje možemo prići u samu rijeku. Znači ovdje u Zagrebu, ispod Domovinskog mosta, pristup samoj rijeci nije idealan, ali je ok. Mislim da ćemo se uspjeti spustiti do same obale. Evo nas tu sad skroz blizu. Sad ćemo vidjeti, se možemo tu spustiti. Evo ga, tu smo. Malo ptičice. Znači, Sava je rijeka koja izvire u Sloveniji, u Kranjskoj Gori. Znači, teče kroz Sloveniju, Hrvatsku, znači Bosnu i u Srbiji se ulijeva u Dunav. Nažalost, ona je zagađena zbog industrije i zbog, znate već sami čega. Ali eto, meni je svejedno i dalje lijepa. Idemo i dole se spustiti na šodar. Malo je mokro. Sava u Zagrebu, znači ovdje nije plovna, plovna je tek od Siska pa nadalje. Sama dužina rijeke Save iznosi, mislim da je skoro 1000 km, 900 i nešto. Za rijeku Savu nekad se vezao jedan nevjerojatan fenomen, a to se zove savski cvijet. Znači, to vam je kad se sjati brdo onih bijelih i žutih leptira iznad rijeke i kad polože svoja jajašca, znači svi uginu i padnu na rijeku, tako da se rijeka od toga nije ni vidjela. Danas takvih prirodnih pojava nema zbog zagađenosti same Save. Većina ljudi, naravno u Zagrebu, više se baziraju na te savske nasipe, znači uz rijeku gdje, trče po nasipu, šeću i takve neke slične aktivnosti rade. Nije da uživaju isključivo u samoj rijeci. Znači, Sava ko Sava, iako je dosta zagađena, a meni je i dalje draga i lijepa, i kad god prolazimo vuda volim baciti oko, malo se spustiti, prošetati tu po nasipu, jer ipak, iako zagađena, i dalje je dio prirode. Tako da volite prirodu i poštivajte ju. To bi bilo to. Ništa, ako vam se sviđa ovaj video, udarite like, subscribe-ajte se ili ako hoćete pretplatite na kanal, ostavite komentare, pišite prijedloge u komentare i to je to, eto. Hvala i vidimo se.